Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u kronici općine Klis. Evo što donosimo. Svečano je otvorena dvodnevna konferencija o sigurnosti povijesnih gradova. Povijesna postrojba Kliški uskoci nikada ne miruje. O novostima, planovima, ali i o neizbrisivom tragu preminulog profesora Valtera Firića govori član udruge Mile Barić. U koordinaciji sa Mrežom vijeća za prevenciju kriminaliteta Splitsko-dalmatinske županije održana je 6. konferencija pod nazivom Sigurnost povijesnih gradova, koja je okupila praktičare i znanstvenike. 6. međunarodna konferencija Sigurnost povijesnih gradova, mislim nikada u nekakvom aktualnijem trenutku kad je sigurnost u pitanju. Ipak mi ćemo se ovdje danas i sutra baviti ovim problemima lokalne zajednice i problemima svakodnevice i nastojati pronaći neke modele primjenjive u praksi iz Splitsko-dalmatinske županije, a korisne iz praksi Francuske, Italije i Slovenije, jer ove godine predavače imamo iz te tri države i vjerujem da će lokalni čelnici koji su se poprilično dobro odazvali ove godine na našu konferenciju imati priliku čuti iz usta profesionalaca i ljudi koji znaju šta rade, na koji način unaprijediti kvalitetu, sigurnost, a sigurnost kao dio kvalitete življenja u zajednicama u kojoj svi skupa jesmo, a posebice pritom mislim na našu županiju, jer ova naša konferencija ipak ima taj regionalni karakter i najviše su zastupljeni gradovi i općine sa područja Splitsko-dalmatinske županije. Koje inovacije su prezentirane, a da su primjenjive i krucijalne za sigurnost naše zajednice? Istaknuto je kako i ove godine programske i tematske konferencije na visokom nivou. Pa evo, mislim da će biti zanimljivo svima poslušati zamjenicu ravnatelja francuske policije Céline Berton, koja će nam govoriti o 2024. koja je za Francusku posebno izazovna s aspekta sigurnosti, jer imamo i ove olimpijske igre koje se sljedeće godine događaju u Francuskoj. Svi ste svjesni okruženja sigurnosnog u ovom trenutku i 2024. nije tako daleko i te olimpijske igre su vrlo brzo i bit će zanimljivo čuti na koji način francuska policija i zapravo francuska država i građani razmišljaju o tom događaju. Kolega iz Italije je načelnik lokalne policije, to vam je nekakav odgovor na pitanje trebali gradu Splitu naoružana komunalna policija, na koji način funkcionirati u urbanim sredinama. Taj primjer će nam danas demonstrirati kolega iz Venecije, načelnik policijske uprave u Veneciji, načelnik lokalne policije, dakle to želim zaista naglasiti, pa ćemo vidjeti je li to nešto što možemo primijeniti. Sigurnost je jedna od prepoznatljivih odlika hrvatskog turističkog proizvoda. Tematska konferencija ujedno je pravo mjesto za razmjenu iskustava, znanja i vještina. Evo, zadovoljstvo mi je po 6. put biti ovdje na konferenciji Sigurnost povijesnih gradova još 2017. kad smo prvi put krenuli, nismo ni očekivali da će se ova priča toliko zakolutati i da će se vremena u tom smislu promijeniti, da danas imamo neke izazove o kojima nismo mogli tada niti razmišljati. Tako da što se tiče lokalne zajednice, bilo koje grada ili općine, svaki ima nekakve svoje probleme. Međutim, posao čelnika je uvijek interdisciplinaran, on se veže uz prostorno planiranje, uz europske fondove, uz komunalnu infrastrukturu, uz sve ono što žiteljima čini život boljim, a onda nekako marginaliziramo tu temu sigurnosti. Ova konferencija ističe tu temu i daje nama savjete, daje nam uputstva na koji način se ponašati, tko su partneri s kojima moramo razgovarati i u tom smislu, unatoč vremenima koji očekujemo, mislim da ćemo imati dobre partnere. Sudjelovali su predstavnici gradova i općina, stručnjaci sigurnosti, turistički djelatnici, znanstvenici iz polja povijesti, arheologije, marketinški stručnjaci i svi oni koji sudjeluju u svakodnevnici naselja, općine ili grada. Predstavljam slovensku policiju. Danas puno govorimo o kvaliteti života, o sigurnosti i da su građani zadovoljni. Ta međunarodna konferencija koja će sad biti ovih dva dana je stvarno neka prilika da se izmjenjuju prakse među svima tim sudionicama i baš mi je drago kao susjedi Hrvatska i Slovenija da tom prilikom stvarno vide što rade dobro i što se još može poboljšati da bude ta sigurnost i zadovoljstvo građana još na većem nivou. Po
Poštovani gledatelji, evo nas na Kliškoj tvrđavi. Ovoga puta donosimo novosti povijesne postrojbe Kliški Uskoci. Pa evo, dobar dan i što reći Kliški Uskoci, novosti krenuši od listopada, ima li zapravo noviteta u vašim redovima? Pa ima, evo, u stvari tek nam sad slijedi nekakav smira, jel, kraj godine. Ovaj sad zadnji dio bio isto tako dosta intenzivan nakon sezone koja je bila onako vesela, znači dosta obaveza na Kliškoj tvrđavi. U listopadu smo imali 8.10. obljetnicu, znači dva značajna događaja iz hrvatske povijesti, znači zabilježeno, jel, smrt kraljice Jelene, znači 976. i krunbu kralja Zvona 1076. Naradili smo rekonstrukciju krunbe, to radimo već godinama zajedno sa udrugom studenata Tomar Hidžakon, s našim prijateljima vitezama Vranskim, vitezama kralja Zvonimira iz Knina, naravno, dosta volontera i zaljubljenika u hrvatsku povijest. I što možemo reći, ovo je sada već postala polako tradicija kad govorimo o ovim spomenutim manifestacijama u listopadu, 8. listopada. Tako je, zadnjih godina i evo i još i ove godine se nas je poslužilo to što je ono, jel, godina bila dan neovisnosti, pa je to bio državni praznik, sad zadnje dvije godine su nam bile dan vikenda, subota i nedjelja i sad sljedeće godine ulazimo u jednu novu fazu kad je to radni dan, ali to nam otvara nekakve nove izazove, jel, dosta suradnje sa, znači, lokalnim školama koje su već bile dogovarane, uvijek je to bilo teško izvedivo, znači škola kralja Zvonima, škola kraljice Jelene i Solina, čak i škola kralja Zvonimira iz Segeta, s njima smo već uspostavili nekakve suradnje i uvijek je to, kako nema škole, onda je teško organizirati djece. Ovo nam je bilo sad, sljedeće godine nam je prilika da to dignemo na jedan viši nivo. Mijenja li se što u vašoj priči, u vašoj prezentaciji, kada je prezentacija zapravo u pitanju ovog Kliškog područja? Pa mijenja, mi smo u početku zamišljeni samo kao protokolarna postrojba, za sudjelovanje na tako neki obilježavanje važnih povijesnih događaja, onda se s vremenom se otvorila cijeli jedan svijet takozvane oživljene povijesti, tako da smo mi ušli u nekakve priče i streličarstva i mačevanja, tu smo napravili kovačiju sa prezentaciju kovanja, sad smo u procesu nabavke tradicijskih instrumenata, imamo našeg člana koji svira po dosta kudova, tako da i to prezentiramo, znači sami razvoj tih instrumenata. Planiramo sad, jedna od novosti je da planiramo i malu dječju postrojbu, tako da ta ljubav da je mogu već iskazati od najmlađih dana, tako da budu s nama uče nekakve osnove mačevanja, streličarstva i toga i da onda kasnije na kakvim prirodnim putem dođu i do prve postaje. Eto, to je zapravo određena novost za naše gledatelje, planira se, znači, i mala postrojba najmlađih. Uz sve ove novosti vrijedi spomenuti, važno je spomenuti i djelovanje i nešto ipak o životu preminulog profesora Valtera Firića. Riječ je o osobi koja je doista bila zaljubljena u povijest, koja je napisala i prezentirala važna djela koja govore posebno o ovom kliškom području. Evo, što može povijesna postrojba Kliški Uskoci kazati zapravo o djelovanju i o tragu koji ostaje samog profesora? Ma je, evo sad ulazimo baš u takvu nekakvu fazu, ono, manje ljepših stvari, jer ovaj kraj godine, uz ono što godinama radimo, obilježavamo godišnjicu pada Vukovara i Škabrnje, znači jedne godine u Vukovar, jedne u Škabrnju. Evociram uspomen iz te bliže povijesti. Evo, tužna vijest nas je dočekala, prošli petak smo organizirali komemoraciju za profesora Valtera Firića. A šta reći o Valteru, to je jedan poseban lik koji je nas dodatno zagrijao za cijelu ovu priču. Znači, njegove knjige o Kliškoj tvrđavi bile su ono obavezno štivo za svakoga koji na bilo koji način bio vezan na tvrđavu. Od samog početka je podržavao osnutak povijesne postrojbe, sjećam se i prve godine kad smo još nismo imali ni odore ni to, tu njegovu žustrost na jedan poseban način, znate, ono kad je neko zaljubljenik, znači to možemo reći o njemu, znači prve te nekakve susrete, znači kad je postrojba osnivana, držao nam je predavanja, učio nas o Kliškoj tvrđavi, da ipak budemo na neki način educirani, da danas sutra možemo to prenijeti na naše posjetitelje. Tako, ostaće jedna velika praznina. Mm-hmm. Sad je u izradi bila njegova knjiga, drugo izdanje o Kliškoj tvrđavi koja je bila pred samom završetkom i nadam se da ćemo i mi se uključiti, da ćemo sa obitelj se uspjeti dogovoriti da to njegovo epohalno djelo, Kliškoj tvrđavi, izađe na vidjelo.
Naravno, uspomenu na njegovo djelovanje čuvate i nastavljate njegovati, a vama hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje Kronike općine Klis. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!